U večerašnjem dnevniku donosimo: šparoge otvaraju rigastro sezonu. Najrazličitije delicije na temu te namirnice biti će po povoljnim cijenama u ponudi 18 restorana, konoba i bistroa Rijeke i okolice. Najavili su danas na konferenciji za medije predstavnici turističke zajednice, ugostitelja i hoteljera. U prostoru Riječkog Tower centra od 9. do 12. travnja održat će se međunarodni ekosajam 100% Natural, na kojem će 70 izlagača iz Hrvatske i susjednih država nuditi prirodne i ekocertificirane proizvode, kozmetiku, prirodne materijale i ukrase, te usluge i proizvode povezane uz energetsku učinkovitost i recikliranje, ali i ekološki prihvatljiva vozila. Simboličnim puštanjem balona i u Rijeci je, kao i u brojnim svjetskim metropolama, obilježen Svjetski dan svjesnosti o autizmu. U večernjim i noćnim satima tim povodom plavim svjetlom javne rasvjete biti će osvjetljene zgrade Hrvatskog narodnog kazališta Ivana Plemenitog Zajca i gradskog poglavarstva. Prema večeri postupno na oblačenje sa mogućnošću i za slabe oborine. Noć vedra, temperatura zraka od večernjih 12 do noćnih 6 stupnjeva. Puhat će slab do umjeren sjeveroistočnjak. Petak nas očekuje od jutra vedar i sunčan. Ponešto na oblake moguće je u poslijepodnevnim satima, no oborine će izostati. Šparoge otvaraju rigastro sezonu. Najrazličitije delicije na temu te namirnice biti će po povoljnim cijenama u ponudi 18 restorana, konoba i bistroa Rijeke i okolice. Najavili su danas na konferenciji za medije predstavnici turističke zajednice, ugostitelja i hotelijera. 18 restorana koji će, ja vjerujem, zadovoljiti sve one koji budu probali bilo koje jelo sa šparogama u njihovoj ponudi i na neki način promovirati upravo autohtone proizvode sa našeg kraja. Rigastro je manifestacija koja traje već niz godina. Ove godine, svake godine uključuje se sve više restorana i drago mi je da smo uspjeli zadržati ovaj tempo 4 manifestacije godišnje i da svaka manifestacija je sve više popraćena kako brojem restorana, tako i posjećenosti tih istih restorana. Vrijedi napomenuti da je ova manifestacija, osim svog edukativnog i tog gastro dijela, i humanitarna, i vjerujem da će kroz ovu manifestaciju ipak se pomoći na neki način humanitarno svim onima koje je ta pomoć potrebna. Tako da meni je drago da je turistička zajednica našla partnere, a to su prvenstveno svi restorani koji provode ovu manifestaciju. Mi smo tu samo jedna mala karika, jedna potpora cjelokupnom projektu i drago nam je da su oni našli interes da promoviraju praktički sami sebe, ali i tu specifičnu našu gastronomiju. Pred nama je Uskrs, ja vjerujem da će mnogi turisti koji budu došli za Uskrs također uživati u šparogama i vjerujem da će svi restorani koji budu radili ovaj vikend, a vjerujem da će svi raditi, počela je praktički turistička sezona Uskrsom, da će upravo ponuditi neko jelo od šparoga i na taj način da ćemo ipak uspjeti zadovoljiti turiste koji budu došli i na neki način privući ih da dođu i na ostale manifestacije koje radimo u tijeku godina. Od 7. do 14. travnja ti specifično gorkasti zeleni izdanci proljeća ulaze u kuhinje brojnih ugostitelja, rigastro partnera. Mirisi i arome šparoga širit će se restoranima i konobama u Rijeci i u okolici i definitivno biti će pripremljene delicije, znači na bazi šparoge, počevši od fritaja, juha, rižota, isto tako na bazi mesa i ribe. Omogućiti će, znači, šparog gurmanima definitivno da na neki način uživaju u ovim delicijama od šparoge i sam taj proljetni rigastro dokazuje da riječka gastro scena svake godine definitivno na neki način se stalno razvija i vrlo je jaka, tako da definitivno vjerujem da će i mnogim gostima, isto tako lokalnom stanovništvu, biti na neki način poziv da posjete naš grad i uživaju u delicijama od šparoga. Kako ste već čuli, znači u ovoj proljetnoj gastromanifestaciji sudjeluje 18 riječkih restorana i već sada možete marendati, ručati ili večerati zaista fina jela, delicije na bazi šparoge.
Osim ponude u restoranima, isto tako imamo i određene radionice koje su vezane uz škole kuhanja. U suradnji sa gradskom knjižnicom Stribor imamo radionicu nazvanu Rekreativci, gdje će se isto biti povezano sa šparogom. A finalno događanje cijele manifestacije je cooking show na Korzu, koji će se održati 10. travnja, znači sa početkom u 10 sati, gdje ćete moći vidjeti, znači, kako najbolji riječki kuhari stvaraju jela delicije na bazi šparoge i naravno kušati. I ovoga puta riječki ugostitelji su sav prihod namijenili pomoći korisnicima socijalne samoposluge, tako da svi, znači, oni koji se zateknu toga dana na Korzu, moći će fino marendati, a isto tako i ovoga pomoći onima kojima to treba. Ja bih se zahvalila isto tako i gastro timu koji nas prati na tom cooking showu već ovoga duže vrijeme i uspješnoj suradnji. Isto tako i ovaj puta na cooking show biti će i učenici ugostiteljske škole sa nama. Tako da evo, sve vas pozivam da dođete u Rijeku u ove dane šparoga i uživate u ovim delicijama koje smo vam pripremili. U tjedan šparoga uključio se i riječki hotel Bonavija. Tradicija gastronomske ponude Grand Hotela Bonavija traje već skoro 140 godina i rezultat je kulinarskog stručnog znanja, isto tako i truda vrijednih ljudi koji rade u hotelu. I tako smo i za tjedan šparoga, ovaj proljetni dio manifestacije Rigastro, pripremili i upotpunili našu ponudu i pripremili posebne delicije na bazi šparoga, u kojima će uživati gosti hotela, a isto tako i lokalno stanovništvo. Moći će uživati u toj proljetnoj deliciji koje nudimo u a la carte restoranu Kamov. Pa evo, da vas pozovemo svi, kao Bonavija, tako i ostali restorani i ugostitelji koji sudjeluju u toj manifestaciji, da kušate jela od šparoga i da uživate u toj ponudi koja je posebno pripremljena, a znamo da su šparogove djelotvorne za zdravlje, a isto tako su i raj za nepce. Svoju će ugostiteljsku ponudu od 7. do 14. travnja upotpuniti i poznati restoran smješten u samom srcu grada. Nadam se da ćemo našim gostima uveseliti ove dane. U ponudi, znači, zaista ćemo ispajati u svakakvom jelu, evo, recimo, mogu samo reći rižoto, u rižotima, u tisteninama, razni umaci sa mesom, sa ribom, evo, ljudi, samo dođite, evo, i kušajte. Evo, mi se jako veselimo. U prostoru Riječkog Tower centra od 9. do 12. travnja održat će se međunarodni ekosajam 100% Natural, na kojem će 70 izlagača iz Hrvatske i susjednih država nuditi prirodne i ekocertificirane proizvode, kozmetiku, prirodne materijale i ukrase, te usluge i proizvode povezane uz energetsku učinkovitost i recikliranje, ali i ekološki prihvatljiva vozila. Nakon stvarno iznimno uspješnog Automoto showa kojim ste mogli svjedočiti ovaj vikend, za sljedeći vikend, odnosno tjedan nakon Uskrsa, pripremamo jedan potpuno novi sajam za koji isto tako smatramo da je Rijeci nedostajao. Izrazito sam ponosan na cijelu svoju ekipu, prvenstveno Nikolinu koja je vodila projekt, što su uspjeli već u prvoj godini ovom sajmu dati međunarodni karakter i što smo prikupili više od 70 izlagača, što u današnjim uvjetima je stvarno ono jedna lijepa brojka. Osim izlagačkog dijela, 100% Natural obiluje i zanimljivim programskim događanjima, njih ukupno 35, pa se tako istovremeno može smatrati sajmom, ali i manifestacijom. Ono što je u samom početku bitno za naglasiti, kao što je Vedrana već rekla, da je ovaj sajam međunarodnog karaktera, tako će na samom sajmu prisustvovati i naši susjedi iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Slovenije. I može se reći da će oni kao i biti kao izlagači samog sajma, ali i u programskom dijelu sajma, u kojem će se održavati brojne radionice, predavanja i vježbe, što posebno smatram da će biti zanimljivo u sklopu ovog projekta i same manifestacije.
100% Natural će putem zajedničkih proizvođača i ponuđača ponuditi našim sugrađanima priliku da probaju, kupe i naravno nauče nešto novo o ekološkim proizvodima, ekološkoj proizvodnji, energetskoj učinkovitosti i nekim drugim zanimljivim temama koje evo nećemo otkrivati sada, nego možete doći, ja se nadam da ćete doći u većem broju posjetiti sam sajam te otkriti o čemu se radi. No posebno je pritom naglasiti upravo taj programski dio sajma koji će početi idućeg četvrtka. Samo otvorenje sajma će krenuti u 16 sati, a programski dio počinje u 18 sati sa jednim zanimljivim predavanjem kojeg će održati gospodin Vjeran Piršić, koji je inače predsjednik udruge Eko Kvarner. I govorit će nam o temi kako i na koji način zeleno gospodarstvo je optimalan pravac razvoja Hrvatske sa naglaskom na Primorsko-goransku županiju, naravno. U samom nastavku programa koji će se događati tokom cijelog dana petka, subote i nedjelje moći ćete saznati nešto o zanimljivim temama kao što su na primjer kako su slatkiši i koji slatkiši mogu biti zdravi, kako i na koji način se može konzumirati alkalna voda, koja voda je dobra za piće i naravno bit će tu još zanimljivih tema kao što su na primjer alternativna medicina, alternativna rješenja, terapije, znači medicinska rješenja koja se mogu pronaći kod nas u Hrvatskoj i naravno nešto zanimljivo što nam se donosi i dovodi drugi država kao što sam rekla koje će biti članice samoga sajma. Ulaz na sajam u potpunosti je besplatan. U sklopu sajma bit će organizirana i nagradna igra za sve posjetitelje u kojoj se mogu osvojiti vrhunski sirevi paške sirane, poklon paket knjiga, Damanhur centra Talej, a prva nagrada je balkonski ili vrtni namještaj od paleta u vrijednosti od 3000 kuna, koju poklanja organizator Click Marketing u suradnji sa sklepaj.me. Pod sloganom Danas šutim za autizam u organizaciji Udruge za skrb autističnih osoba Rijeka i Centra za autizam Rijeka obilježen je 2. travnja, Svjetski dan autizma. Točno u podne istovremeno s još 12 hrvatskih gradova na Jadranskom trgu u Rijeci u zrak su pušteni plavi baloni s natpisom Autizam 12.000, čime se simbolično ukazuje na broj osoba s poremećajima iz autističnog spektra u Hrvatskoj i ukazuje na njihove potrebe. Koliko god se mi trudili i otvarati svoja vrata i biti u medijima i razno razne akcije i projekte provoditi, kada se nađem u skupini recimo mladih ljudi, čak i studenata, kad pitam o tome da li netko nešto i koliko netko zna o autizmu, vrlo, vrlo malo se zna. Tako da stalno bi trebali u stvari prosvjećivati građane o toj problematici. Kada je o toj tematici riječ, gdje je ova regija, odnosno cijela Hrvatska, u odnosu na ostatak Europe? Mislim da nije ni u Europi puno bolja situacija što se tiče svjesnosti, ali se na tome intenzivno radi. Pazite, ipak je bolje nego što je bilo pred 10 godina. To je istina. Kakvi su uvjeti rada u Riječkom centru za autizam? U našoj ustrojbenoj jedinici, s obzirom da smo evo 4. školsku godinu na novoj lokaciji na potoku Stane Vončine, koju nam je uredio grad Rijeka, uvjeti što se tiče materijalnih i kadrovskih uvjeta škole mogu reći da su jako dobri, puno bolje nego u drugim jedinicama. Ono što na čemu sada radimo, to je to odcjepljenje od Zagreba, novo formiranje, hoćemo li biti samostalni, borimo se za samostalnost, da nas se ne rascijepi i ne priključi nekim drugim školama, jer smatramo da bi se onda identitet autizma, same struke, programa uvelike urušio. Podršku obilježavanja Svjetskog dana svjesnosti o autizmu dali su i predstavnici grada Rijeke. I ove godine se grad Rijeka priključio današnjem danu, dakle 2. travnja, Svjetskom danu autizma, puštanjem balona na ovaj već tradicionalni način. Također danas, krajem dana, će specijalnim plavim svjetlima biti obasjeno zgrada Hrvatskog narodnog kazališta i zgrada gradske uprave na Korzu. I na taj način, dakle, grad Rijeka, poput ostalih svjetskih gradova i metropola,
obilježiti današnji dan i na neki način potaknuti svjesnost za poticanje i brigu i skrb, dakle, o autističnim osobama. Obilježavanje Svjetskog dana autizma nastavlja se u srijedu 8. travnja okruglim stolom u gradskoj vijećnici na temu Centar za autizam, Centar znanja i podrške, i to u organizaciji Centra za autizam Rijeka. Mi smo godinama uz Centar za autizam i u traženju rješenja za cjelovito njihovo zbrinjavanje. Najbolja izglednost je bila kad je bio ministar Uzelac ministar, onda smo bili negdje blizu rješenju ovog problema. Ali županija i grad Rijeka su uvijek uz ono što bude najbolje za štićenike, odnosno za djecu autističnog spektra, uvijek ćemo raditi najbolje. A u našem planu za socijalnu skrb za 2015. godinu su uz ostale stambene zajednice za zbrinjavanje starijih autista. Današnje svečanosti na Jadranskom trgu nazočili su i predstavnici Primorsko-goranske županije. Ja sam kao zamjenik župana prvi put ovdje na puštanju balona na povodom dana autizma. Uvijek mi je drago biti, što ste primijetili, da je ovo jedan drugi protokol, uvijek je drago biti sa djecom koja su nasmijana i koja ovo čini sretnima. Moram naglasiti da se i mi kao županija u suradnji sa gradom Rijekom već dugi niz godina trudimo da Centru za autizam poboljšamo uvjete rada. A ono što bi posebno želio istaknuti da je županijska skupština donijela u svojem programu socijalnom za ovu godinu, u planu je i stambeno zbrinjavanje osoba sa autističnim sindromom. Glavna skupština UN-a odabrala je 2. travnja za obilježavanje Dana svjesnosti o autizmu kako bi se skrenula pozornost javnosti diljem svijeta na sve veći problem ovog složenog poremećaja. U Hrvatskoj naime živi oko 8000 autističnih osoba. U povorci kao i izradi mašne sudjelovala su djeca iz pulskih vrtića Centar Veruda i Montezaro, a tu su bili i korisnici Dnevnog centra za rehabilitaciju Veruda te Udruge za autizam Istra. Podršku im je ove godine kao i prethodnih dao grad Pula. Evo danas je upravo tako 2. travnja, Svjetski dan svjesnosti o autizmu. U gradu Puli već duži niz godina upravo obilježavamo taj dan. S obzirom da je rana identifikacija i intervencija jedini način da se pravovremeno i na pravilan način pristupi upravo tom poremećaju. Danas su ovdje djeca iz dječjeg vrtića Pula, djeca iz Dnevnog centra za rehabilitaciju Veruda i članovi Udruge za autizam Istre. Simbolično smo na našem glavnom trgu zamotali jednu mašnu, to je simbol autizma, kako bi na neki način dali poruku da su to naša posebna djeca i da imaju naš posebnu pažnju. U organizaciji Udruge za autizam Istra te u sklopu projekta Pula zdravi grad obilježavanje Dana svjesnosti o autizmu nastavit će se i ove subote 4. travnja i to od 9 do 11 sati na Porta Rati, gdje će se kao i proteklih 7 godina puštati plavi baloni u zrak. Ovogodišnji moto obilježavanja je Autizam stop diskriminaciji. Na manifestaciji će sudjelovati članovi plesne skupine Sense and Dance, Breakdance studija Aboriginal, odreda izviđača pomoraca Uljanik te udruge ljubitelja fotografije Format. Građani Republike Hrvatske od 1. srpnja prometnicama će voziti s novim registarskim tablicama. Svaki će grad u Hrvatskoj dobiti svoje oznake. Između 128 gradova nalaze se i oni istarski, kao što su Labin koji bi prema prijedlogu trebao imati tablice oznake LB, Vodnjan VO, Rovinj RV i sl. Prijedlog je to Ministarstva unutarnjih poslova. U tijeku je javna rasprava u kojoj se s velikim interesom uključila vodeća politička stranka u Istri, a riječ je o Istarskom demokratskom saboru u čije ime predsjednik predlaže novo vizualno rješenje. Mislim da je to na tragu u duhu IDS-ove politike, dakle, gdje znamo da je u Istri upravo taj regionalni identitet izuzetno izražen i mislimo da bi to bilo pozitivno kako bi sve regije mogle imati svoj grb na registarskim pločicama.
To imamo jedan lijep primjer koji funkcionira u Austriji, a mislim da bi na taj način mogli i u smislu turizma i promocije kad neko od naših sugrađana putuje u Europi, mislim da bi to bilo simpatično i ostalim građanima vidjeti našu kozu, dakle nešto na što smo svi skupa ponosni. Kod nekih je gradova problem pronalaženje oznake jer se dupliraju. Moguće rješenje za Istru može biti dvojezične registarske oznake. Ukoliko građani predlože do 7. travnja, kada i ističe javna rasprava, IDS ih je spreman podržati u tome. Mislim da treba to njegovati. Znamo svi skupa koliko smo se u Istri borili za naš istarski statut, kojeg smo nedavno i slavili, 30. ožujka. Dakle, mislim da je dvojezičnost, dakle, ta jedan od naših temeljnih vrijednosti. I nakon duge bitke za istarski statut, to je danas uobičajeno u našoj regiji. Prema tome, apsolutno podržavam ideju svih onih koji žele i koji jesu dvojezični gradovi da se to ispoštuje i na tom dijelu koji se odnosi na registarske oznake. Važno je naglasiti kako nitko neće biti obvezan na promjenu tablica, već će sami moći odlučiti hoće li je i kada mijenjati. Vozila koja se registriraju prvi put 1. srpnja dobit će nove pločice, a svi koji voze sa starim registarskim oznakama to mogu činiti i dalje. U subotu 11. travnja na Drozinu stiže Hajduk, a subotu nakon Split. Ovom prigodom će navijači moći kupiti paket ulaznica kako bi na utakmice svoje momčadi došli navijati po povoljnijim cijenama. U prodaji se tako od srijede našao paket za zapadnu tribinu po cijeni od 100 kuna i paket za istočnu tribinu po cijeni od 60 kuna. No ovaj je tjedan za zeleno-žute bio podređen sutrašnjoj utakmici, a njihov trener puno očekuje i od Špehara. Sve je podređeno, da. Točna definicija. I s moje strane, od strane igrača, od strane kluba. Znamo da smo već 3 dana u karanteni. Prilagodili smo se maksimalno uvjetima utakmice, psihološkom teškom stanju u kojem će se utakmica odigrati, odmorima, sve ono što čini prehrani, što čini nogomet onakvim kako je, kako bi trebao biti. I vjerujem da će to donijeti rezultat, da će donijeti ploda. A što se momčadi tiče, nažalost, Žo neće igrati definitivno. Franjić mislim da će ipak biti spreman na kraju. I jest, to je konačno definitivno mi je poremetilo planu jer sam se na jedan drugi način pripremao za utakmicu, ali isto tako naučeni smo na nedostatke i izostanke i svejedno napad koji će istrčati Vibežova, ovo drugo će biti standardno, znači, a to je Pamić, Radonjić, Špehar ovako dobar kao što je i Franjić, držim da može slomiti svaku obranu, a da ćemo i kao momčad biti u balansu, disciplinirani, stabilni i fizički, i psihički i tehnički. Prilikom kupnje na blagajni stadiona svaki će kupac dobiti ulaznice za sve tri utakmice. Akcijska prodaja traje do početka utakmice sa Zagrebom. Paket ulaznica moguće je kupiti i na klubskom web shopu. Blagajna na Drozini sutra će raditi od 12 sati nadalje. Evo nekoliko riječi o vremenu. Danas na području Primorsko-goranske županije posvuda sunčano, pravo proljetno vrijeme sa isto takvim temperaturama zraka. U 13 sati Rijeka i Crikvenica 13, Malinska i Senj 14, Rab 15, a Mali Lošinj 16 stupnjeva Celzijusa. Tlak zraka 1015,7 hektopaskala, vlažnost 54%. Vjetar slab do umjeren južnih smjerova. Prema večeri postupno na oblačenje sa mogućnošću i za slabe oborine. Noć vedra, temperatura zraka od večernjih 12 do noćnih 6 stupnjeva. Puhat će slab do umjeren sjeveroistočnjak. Petak nas očekuje od jutra vedar i sunčan. Ponešto na oblake moguće je u poslijepodnevnim satima, no oborine će izostati. Uvečer promjenjivo oblačno, noć vedra, a temperatura zraka večernja 11. Ona noćna iznosit će 5 stupnjeva. Tlak zraka i vlažnost u porastu. U subotu novo pogoršanje vremena, ujutro je još moguće nešto malo vedrine, no od poslije podneva na oblačenje koje će uvečer na području županije donijeti oborine, posebno izražene tijekom noći.